Koliko ste se puta zapitali tko su zapravo ljudi koji nas vode u bolju budućnost, ili kako oni kažu u 21. stoljeće, ili političkim rječnikom u kako oni opet vole reći bolju budućnost? Svakako su svi skloni mišljenju kako su oni koji nas žele usrećiti boljim životnim standardom to naravno već učinili za sebe i svoje bližnje, jer kako će netko nama pomoći da imamo i da nam bude bolje ako to isto naše vrle vođe sami sebi nisu sposobni u svom radnom vijeku osigurati, ako ne blagostanje, a onda barem pristojan život. Kada malo bolje zavirimo u imovinske kartice naših političara, a posebno onih na vrhu hrvatske političke piramide, onda ćemo zapaziti da većini njih tijekom svog radnog vijeka, a kod nekih je već dostatan i za mirovinu, baš i nije nešto posebno išlo. Jer ako i vjerovate njihovim imovinskim karticama koje su objavljene, dobar dio njih, da ne kažemo većina, je skoro pa puka sirotinja. E sad, da će nas baš ta sirotinja dovesti do blagostanja, a sami jedva da u prosjeku imaju neki jedan stan, stari automobil i mizernu ušteđevinu, baš i nisam sklon vjerovati. Nije valjda da su mnogi tek ulaskom u Hrvatski sabor odjednom postali sposobni voditi državu, a do jučer to nisu bili u stanju ni sa vlastitim kokošinjcem. Šepuriti se, a svakako se sjećate mnogih kako su ulaskom u sabor ili vladu javno hvaleći se zborili kako nemaju neku ušteđevinu, kao ni nekretnine, a o bijesnim autima da i ne govorimo. To su naravno govorili sa ciljem kako bi se hrvatskom puku prikazali nadasve poštenim ljudima, jer eto, nemaju ništa poradi svog poštenja. Što bi pak onda trebalo značiti da svi oni koji imaju su u najmanju ruku sumnjivi ili ajmo slobodno kazati lopovi. Dakle, ako pošten čovjek kao neko političko mjerilo vrijednosti u ovoj državi nema ništa, pitanje što su onda oni koji svako malo pa kupuju skupe jahte, automobile, a sve češće i aviončiće. Ima nekih koji čak i javno kažu kako ne znaju odgovor na pitanje kako su to oni toliko uspješni, a da glupost bude još veća, neki bi čak vodili danas grad ili županiju, a sutra naravno i državu. Apsurd je još veći što mnogi od njih već dugo i vrlo uspješno varaju narod, koji opet iz samo sebi poznatog razloga svoj glas daje upravo onom za kojeg unaprijed zna da će ga prevariti. Možda se već na sljedećim izborima netko dosjeti pa istakne sljedeći slogan: birajte lopove jer pošteni će vas i onako opet prevariti, kao i svaki puta do sada.